Dobar dan! S ponosom vam predstavljamo portal Radni odnosi u praksi namijenjen svima koji se u svakodnevnom poslovanju susreću s radnim odnosima, radnim pravom te pravima zaposlenika i obvezama poslodavca. Portal je dostupan gdje god imate pristup internetu. Dovoljno je da u pretraživač unesete www.radniodnosi.hr, unesete svoje podatke za prijavu, korisničko ime i lozinku i možete pristupiti svim informacijama koje su dostupne unutar vašeg modula. Portal Radni odnosi u praksi sastoji se od 2 modula, ovisno o količini sadržaja koje želite pristupiti. Možete birati između modula Radni odnosi u praksi i Radni odnosi u praksi plus. Portal Radni odnosi u praksi moderan je pomoćnik svakom zaposleniku ili radniku tvrtke. Portal ima izvrsnu tražilicu koja već nakon nekoliko natipkanih slova sugerira pojmove koje vas zanima. Za preciznije traženje, portal također omogućuje dodatno sužavanje rezultata pretrage. Kao pretplatnik dobivate mogućnost postavljanja pitanja u kategoriji Moje pitanje, na koje vam autor odgovara u pisanom obliku u najkraćem mogućem roku. Odgovor na pitanje stiže na vašu e-mail adresu. Sadržaj portala neprestano se nadopunjuje i poboljšava, te je izuzetno modern i jednostavan za korištenje. Postanite pretplatnik. Pronađite svoj izvor korisnih informacija, savjeta i obavijesti o zakonodavnim promjenama.